Pozdrav ljudi, dobrodošli u novi video. Danas ću vam pokazati onu skrivenu sobu. Možda se vidjeli u nekim drugim videima, ali evo ja ću sada snimim. I prvo što ću da probam da radim, to je, prvo ću probati da je zaključujem, pa poslije tek da ovako probam, ali mislim da neće zaključiti, pošto sam probao na 3 puta. I nije se nijednom zaključovala. I nisam dobro radila. I evo ljudi, vratili smo se, pošto ni moj svaki čas ulazi u sobu. Hajde bre, nisam dok više se vidim spavno. Sutra sam možda će biti. I evo ljudi, izvinite. I evo sad smo glitchali, to nisam vidjeli. I evo sad vam pokažem gdje sam. Idete dole u podrumu. Idete dole i okrenite se vamo, imate ovdje kao prolaz, možete se vrgati tamo gdje ispod ovih stepenica, imate iste stepenice, možete se dole i tu vam je auto. I u njega isto možete uđeti i možete otvoriti djepek, ali vam treba karti. I ovdje možete da sastavite pušku. I tu imate metkale. I šta je? Ne mogu sjetiti od ljudi. Kao nešto, neka par, ne znam. I to je bilo to što se čuje, ako vam se svidio video, ostavite like, share i sub i vidimo se u drugom.